Lijep pozdrav još jednom TV komentaru i danas smo s vama. U glavnom fokusu ponovno su nam političke aktualnosti na nacionalnoj i lokalnoj razini. Koliko smo blizu novih parlamentarnih izbora u Hrvatskoj i je li situacija zrela za njih, kako se na izbore pripremaju u Domovinskom pokretu, tko su im prihvatljivi koalicijski partneri i koliko im znači rast popularnosti koji pokazuje najnoviji rejting političkih stranaka u Hrvatskoj. Naš današnji gost je Josip Dabro, glavni tajnik Domovinskog pokreta i predsjednik Vukovarsko-srijemske organizacije stranke. Lijepo vam pozdrav i dobro nam došli u naš studij. Hvala lijepo na pozivu, lijep pozdrav vama i svim gledateljima Slavonske televizije. Da, evo, dosta je burno posljednjih dana na domaćoj političkoj sceni, još uvijek je aktualan slučaj Turudić, imali smo i onaj prosvjed ljevice u Zagrebu. Je li to znak da su izbori sve bliže i jesmo li zreli za njih? Pa prije svega treba reći i taj jedan zakonski okvir da je vrijeme parlamentarnih izbora u ovoj godini, da li će oni biti u travnju, svibnju ili maksimalno koliko zakon predviđa u rujnu, definitivno je vrijeme za izbore. Mi u Domovinskom pokretu smo to govorili i krajem prošle godine i tražili da se izađe u nekom kontekstu i u neke prijevremene izbore. Situacija u Hrvatskoj govori da je situacija sazrela za promjenu vlasti, da je vrijeme micanje Andreja Plenkovića i ove bahate korumpirane vlade trebala odavno otići. Zašto govorim bahate i korumpirane vlade? Svi znamo da, gledajući zadnjih par godina, da je iz vlade izašlo 30 i mislim jedan ministar koji su osuđeni iz niza koruptivnih afera, gdje se predsjednik vlade, to jest predsjednik HDZ Andrej Plenković, ograđivao cijelo vrijeme od njih, koji ih je u načelu i postavio tamo. Svi ostali su korumpirani i lopovi, a ja nisam. Znači, to govori da je Andrej Plenković na vrhu kriminalne organizacije i te hobotnice koja je uništila definitivno Hrvatsku. Je li ovaj sad slučaj zadnje sa Turudićem kap, što se kaže, koja je na neki način prelila čašu, to evo tvrde iz ljevice, kako ga vi komentirate, dosta ste i vi evo kao stranka imali reakcije u posljednje vrijeme na tu temu? Pa Domovinski pokret na svom predsjedništvu dan prije izglasavanja u Hrvatskom saboru je donio odluku da bude protiv podrške gospodinu Turudiću, ali tu treba napraviti jasnu podjelu. Znači, gospodin Turudić sve ovo što je HDZ PR-ovski nametnuo kao hrvatskog branitelja, što uistinu je, pa da je 2007. godine napravio oslobađajuću presudu Blaženiku Alojzu Stepincu, što je moj nekakav stav bio da se to je normalna nekakva stvar, to se trebalo napraviti 1992. godine, a ne 2007. godine. Tu ima kod nas plus. I ima plus što se suprotstavio koruptivnim presudama bivše vlade HDZ-a, znamo sve što se dogodilo. I na toj nekakvoj, ajmo reći, vagi, po meni je to bio jedan plus, ali definitivno Domovinski pokret ne može podržati takvog čovjeka koji je na prijedlog isključivo Andreja Plenkovića, koji je s ciljem i na neki način protežirao gospodina Turudića, jer je to koalicija HDZ-a i SDSS-a, gdje smo mi jasno rekli da to nećemo podržavati. A na kraju krajeva imali ste sve ove u medijima što su izlazile prepiske gospođe Rimac sa Turudićem, a u načelu ta prepiska, to je koliko ja imam informacije iz tih nekakvih neslužbenih krugova, da se tu taj krak afere dovodi isključivo kroz Tenu Mišetić do Andreja Plenkovića. Tako da Domovinski pokret je bio protiv i tu je sve jasno. Tu mi nikako nismo mogli. Ali ono što treba isto naglasiti da je gospodin Turudić, da nije u ovom vremenu što je napravio te pozitivne stvari i samim tim što je bio hrvatski branitelj, da nije na neki način proživio ili ne preživio te stvari, on bi bio u staroj onoj Jugoslaviji, državi prije, sigurno osuđen nekakvim teškim kaznama. Ali za razliku od Andreja Plenkovića i sve njegove ekipe i okruženja, oni bi dobili nagradu, neovisno govorim sada,
koja je država bila, to jest da nije bilo Hrvatske, oni bi dobili nagradu da imaju nekakav smještaj svoj na Dedinju, dobili nekakve diplomatske svoje ispostave, tako da u svakom slučaju protiv gospodina Turudića mi osobno nemamo ništa, ima svoje pluseve, ali naravno ima minuse što ga predlaže Andrej Plenković i SDSS. Kako ste doživjeli prosvjede ljevice na Markovom trgu? Ono što je jako bitno reći i naglasiti, ono što ljudi naši u ovim koji nisu involvirani duboko u politiku, trebaju te prosvjede shvatiti kao potporu jedne globalističke politike koja dolazi iz Brisela. Oni zagovaraju da trebaju ići srušiti HDZ koji su definitivno sve samo ne domoljubi. To su, govorim sad o dijelovima HDZ-a, uvijek naglašavam pošteno članstvo Hrvatske demokratske zajednice i ljudi koji pošteno žive od svog rada, ali govorim o određenim ljudima koji vode HDZ, koji se predstavljaju kao neki branitelji Hrvatske koji mašu hrvatskim zastavama, koji imaju iskaznicu HDZ-a u džepu, a u biti to su ozbiljne barabe i lopovi u bijelim rukavicama. A onda Andreju Plenkoviću, koji je ista agenda te nekakve globalističke politike, pojavljuju se tu Možemo, dio SDP-a, opet govorim dio SDP-a, koji u biti imaju isti narativ globalističke politike i onda se samo zamijene teze. Meni je Andreju Plenkoviću ovo dobro došlo da govori i da se pokaže kao jedna hrvatska opcija, a ovdje su one komunjare koje žele preuzeti vlast i sa nekakvim ružnim svojim ili neprimjerenim izjavama napadaju ljude. Tako da smatram da je to, ok, sve je to politički igrokaz, da budemo jasni, idu izbori, prave se nekakve lijevi blokovi, ljevičarski, koji su po meni prokomunistički, a ovdje imate HDZ na čelu s Andrejom Plenkovićem, kojem to u načelu odgovara, i da prekrije sve ove afere koje se događaju, taj igrokaz oko Turudića, to je biti politički manje bitna tema, jer Andrej Plenković cijelo vrijeme govori da u trodiobi vlasti postoji sudbena nekakva vlast koja nema veze s politikom, što u ovom slučaju isključivo govori da to nije tako. Pa su se i ovi prosvjedi koristili i za, na neki način, promoviranje određenih stranaka, a i za prekrivanje političkih afera. Da, želite li reći da na neki način i sam Plenković spada tom nekakvom istom ili sličnom svjetonazorskom okviru kao što je evo okvir ljevice? Pa naravno, vi kad pogledate da je Andrej Plenković nije svoj, a nije ni naš, govorim naš pod navodnicima hrvatski, on je gubernator Hrvatske pod patronatom i upravljanjem Brisela. A Hrvatskoj takva politika ne treba, a isto tako i ova ekipa sa ljevičara, govorim sa strane Možemo i dijela SDP-a, govori sama ta priča kad vi imate u vladi, u državnom proračunu sektor ili ured za nevladine organizacije, što je apsurd, što nije normalno. Znači, vlada financira nevladine udruge kojim daje desetke milijuna kuna, sad da ne nabrajamo koje su to osobe, a to je sve ekipa iz Možemo. To vam govori o jednom spoju, i ono što je jako bitno kada Plenković govori da Domovinski pokret je zadnji što bi HDZ, to jest njegov HDZ, ne govorim o cijelom HDZ-u, gledao kao partner Domovinski pokret, on tu vidi isključivo Možemo. I to je jako bitno da gledatelji znaju da HDZ na čelu s Andrejom Plenkovićem u buduću vladu, a evo to sad govorimo ovdje gledateljima u javnosti, planira i napraviti, ali neće imati tu mogućnost, jer neće biti apsolutni pobjednik, to definitivno, planira sastaviti sa ekipom iz Možemo i nekakvog lijevog spektra. Da, evo, Plenković i taj vrh HDZ-a, taj prosvjed ljevice na Markovom trgu su zapravo nazvali skupom radikalnih, nazadnih i proturazvojnih ljevičara. Koliko te njegove opaske? Ali evo, ja ću odmah na neki način to argumentirati da to nije tako. Znači, provodi se Istanbulska konvencija. Tko je bio za Istanbulsku konvenciju? Tko je pljeskao u Saboru jednim drugima? Znači, i lijeva strana Sabora
i desna strana sabora. Tako da to je ista ekipa, znači između Plenkovića... Tu na tu desnu podrazumijate HDZ. HDZ, tako je, tako je. Govorim sad kad gledate s pozicije predsjednika sabora. Znači izbor između Plenkovića i Benčićke nije nikakav izbor. Znači to je ista ekipa. Evo, najjednostavnije rečeno. Da. Koji definitivno primaju naloge iz Brisela. Znači tu nema suverenističke hrvatske politike. Kako općenito komentirate ponašanje premijera u posljednje evo samo vrijeme? Vidi se tu da je gospodin Plenković uistinu jako nervozan. Imate ovdje i neki dan njegovu izjavu prema europskoj tužiteljici gdje je tu pokazao jedan ogromnu nervozu. Što po meni govori da Andrej Plenković nije ni svjestan da je već otišao. Kako god to zvučilo, znači neki dan ona izjava prema europskoj tužiteljici da ona sebi daje previše za ovlasti, pa mi smo se toliko zagovarali, to jest on pogotovo za nekakva europska načela, provedbu europskih politika, je sada kada imate aferu u ministarstvu turizma, u ministarstvu zapravo kulture, gdje je gospođa ministrica sad izložena ozbiljnom problemu. Ali ono što je jako bitno isto naglasiti i upoznati hrvatsku javnost, da je od ministrice muž jedan od osoba koja nadzire financije u ministarstvu kulture. Pa onda kad vidite tko određuje kulturu, tko određuje, kad naši ljudi na terenu često idem pa govori zašto se ne snimaju filmovi o Domovinskom ratu. Onda treba vidjeti da je sin od Rade Šerbeđije jedan od glavnih ljudi koji cenzurira i određuje kakvi filmovi i koji oblik u ovom slučaju kulture izlazi u hrvatskoj javnosti. Tako da, ponovo se vraćam, nema razlike između Andreja Plenkovića koji vodi HDZ i svih ovi s druge strane koji su u tom nekakvom lijevom i prokomunističkom sektoru. Da, vi ste sličan protuvladin prosvjed imali kao stranka, dakle, prošla godina u Slavonskom Brodu. Okupili ste puno više ljudi, organizirali ste ga samostalno. Tako je. Imali smo priliku gledati na Markovom trgu negdje oko 7000 ljudi koje je u organizaciji tog nekakvog bloka SDP-a, Možemo, svih ostalih, koji sada ne nabrajamo te stranke, sudjelovali u tome. Domovinski pokret je, ako se ne varam, da je to bio 3. lipnja 23. godine u Slavonskom Brodu okupio preko 10000 svojih članova, plus što su došli simpatizeri i građani iz cijele Hrvatske. A bitno je naglasiti da je trg u Slavonskom Brodu veći od trga Josipa Bana Jelačića u Zagrebu. Tako da to pokazuje snagu Domovinskog pokreta, to pokazuje ozbiljnost u nekakvom, to nije ni predizborno vrijeme bilo, nego smo mi pokušali naglasiti i vjerujem da smo ostavili dobar trag i ostali prepoznatljivi sa svojim sloganom Ustani i ostani, gdje govori da je cijela Hrvatska, mi smo to odradili, bili u Slavonskom Brodu, namjerno da neko ne bi vezao Domovinski pokret samo kroz Vukovar, kroz Vinkovce, kroz Vukovarsko-srijemsku županiju. To je bilo u Slavonskom Brodu. Idući skup kojeg ja mogu ovdje najaviti će se dogoditi 23. ožujka u 11 sati u koncertnoj dvorani Vatroslav Lisinski u Zagrebu, gdje će Domovinski pokret nastavkom na taj skup u Brodu još jednom pokazati spremnost, pokazati snagu i reći da je treća snaga u Hrvatskoj i treći politički put. Tako da, ne ponižavajući nikog, respektirajući i uvjete i stanje u Hrvatskoj državi i stanje građana, s obzirom kako žive, vis-a-vis svih ovih povećanja plaća, mirovina, niko ne govori koliko smo inflatorno zagazili i otišli preduboko, koliko ljudi, kad govorimo, jučer sam imao priliku gledati prosječna plaća u 23. godini, minimalna plaća u 23. godini i prosječna plaća u 24. godini gdje premijer prezentira to onako slavodobitno, gdje to nema veze s vezom. Ali ljudi najbolje znaju kako oni žive i koliko inflacija pojela i kad idu u trgovinu na tržnicu
jako dobro prebiru po novčaniku da vide koliko će platiti što. Tako da je tu poruka jasna. Podržavam svaki prosvjed koji je u interesu hrvatskog naroda, ali da to bude iskreno suverenistički i u cilju bolje Hrvatske i bolje života. Da, s kakvim očekivanjima dočekujete nove izbore i koji su vam glavni ciljevi? Domovinski pokret, kao što rekoh u rečenici prije, će biti treća snaga, treći rezultat. Očekujemo jako dobar rezultat. Domovinski pokret isto tako razgovara sa svim bliskim strankama koji žele da to bude suverena zemlja, da se hrvatski političari ili nekakva vlast koja se bude formirala isključivo brine o hrvatskom interesu, o samodostatnosti u poljoprivredi, a to govorim odmah, odnosno i kroz hranu, i kroz energetiku, i kroz demografsku politiku. Svjesni smo svega da je u vrijeme Andreja Plenkovića iz Hrvatske iselilo 300.000 najboljih među nama. 300.000 mladih ljudi koji žive u dijaspori, da je tako nazovemo. A ono što je još najveća problematika je to da možemo, pa i Most, koji figurativno govori da je protiv migrantskih politika, i HDZ zagovaraju dolazak migranata, osiguravaju im na neki način neke radne dozvole, što mi smo svjesni da Hrvatska ima potrebu za radnom snagom. Ali jedan detalj koji je gospodin Radić neki dan rekao na jednoj nacionalnoj televiziji, da imate negdje oko 160 ili 170 izdanih radnih dozvola, a kroz mirovinsko i zdravstveno osiguranje pola fali, pola ljudi nije prijavljeno. A to vam govori o migrantskoj krizi i okupaciji Hrvatske i, nažalost, opet sad čujemo da će u Hrvatskoj biti potrebno kroz narednih 10 godina 500.000 stanovnika. Domovinski pokret će se zalagati i mora se zalagati da se naši ljudi vrate. Često sam u zemljama Europske unije sa našim ljudima gdje razgovaram da su ti ljudi otišli prije 10 godina radi korupcije, radi nesigurnosti i političke nestabilnosti i da žive i da primaju i imaju plaće koje faktički kad bi troškovi plaće su veće, ali su isto tako i veći troškovi života. I po meni Domovinski pokret u svom programu radi takav jedan narativ da se prije svega vrate naši ljudi, da se radna snaga koja je otišla vrati u Hrvatsku i da ne dolazi do teze zbrinjavanja migranata gdje se daju određene potvrde 8 dana da se mogu slobodno kretati po Hrvatskoj. Nažalost, i bojim se da se nešto ne dogodi, jer mi svi imamo svoju djecu, ali ok, svako je dobro došao u hrvatsku zemlju s dobrim namjerama, ali da ga vi puštate u svoju kuću i da on u vašoj kući daje nekakve uvjete i diktira kućni red, to nije normalno. I Domovinski pokret će biti definitivno i je protiv toga. Da, koji su vam dakle prihvatljivi koalicijski partneri, što je sa strankom Most? Mi smo pozvali, to jest predsjednik Ivan Penava je pozvao Most, pozvao je ne samo Most, pozvao je sve stranke koje žele dobro Hrvatskoj, suverenističke stranke. Pozvao je čak i rekao svi oni koji žele dobro Hrvatskoj. Znači tu ne treba se na neki način deklarirati i zatvarati u određeni stranački prostor da kažemo ne, mi smo protiv, ima Hrvata i suverenista i jako dobrih ljudi i u socijaldemokratima, i u SDP-u, i u hrvatskim suverenistima, i u HSP-u, i u HDZ-u. Tako da su nama prihvatljivi svi koji žele voditi suverenističku politiku, ali isto tako ono što često mediji žele uhvatiti i predsjednika Ivana Penavu u raskoraku, kaže pa vi idete s HDZ-om. Ne, nama su prihvatljivi dijelovi HDZ-a, a mi ćemo biti relativni pobjednici ovih izbora i sastaviti novu vladu sa dijelovima i HDZ-a i sa nekim strankama koji zagovaraju politiku suverene i neovisne i nepokorene Hrvatske. Kako god to sad zvučilo, imat ćemo vrijeme koje je pred nama, bit će iznenađenja, bit će
bit će zanimljivih partnera koalicijski, tako da ovo sve što govorim, govorim utemeljeno, ali evo, nećemo sve do kraja ispričati što nas čeka. Da, zamjenik predsjednika vaše stranke Mario Radić nedavno je rekao kako će glas za domovinski pokret značiti glas za nacionalnu opciju kojoj je Hrvatska na prvome mjestu i iznad svega. Što to evo dakle konkretno onda znači? Pa evo, to je ovo baš upravo ovo cijelo vrijeme ili dobar dio ovog našeg razgovora govorim. Mario Radić kao zamjenik predsjednika stranke je dao jedan ogroman i veliki obol u stvaranju stranke, i čovjek koji je izrealizirao sebe u životu i koji želi nešto dati ovoj Hrvatskoj. Često vidite u Saboru, u medijima kako ga napadaju određene stranke, ali to vam čisto govori jedan način ljubomore, jer je na hrvatskoj političkoj sceni nezabilježeno, i neću reći, u Hrvatskoj to ljudi još smatraju nenormalno, da čovjek koji je zaradio nekakav novac, osigurao egzistenciju, zapošljava skoro 2000 ljudi, gdje nema ni jednog stranog radnika i može ponašati se kako većina nekih ljudi i tajkuna se ponaša u Hrvatskoj. Mario je taj svoj dio života i svog dio iskustva rada želi pokloniti dobro Hrvatskoj. I ja ga u tome podržavam, ja ga pratim, i on je po meni evo jedan rijedak čovjek koji daje sebe, koji svoj novac, kad neko kaže ko vas financira, da li su to tajkuni, da li je to nekakva priča koja stoji, vi ste, ne znam, nije ispostava gospodina Vujnovca, ja to odgovorno tvrdim da nije, jako dobro poznaje Marija. I evo kažem, ja možda čak ne bi bio u politici da nisam sreo ljude koji uistinu žive Hrvatskoj, koji žele se pod navodnicima dobro izboriti, neću reći potući, za dobrobit Hrvatske, ali to je za dobrobit naše djece i naše unučadi. Svi smo mi u nekakvim zrelim godinama, i sam imam troje djece, jedno punoljetno, ovi su svi dole malo mlađi, ali me politika isključivo zanima da ostavimo nešto svojoj djeci i da sačuvamo Hrvatsku od svega ovo što je pred nama. Da, spominjete djecu, spomenuli ste i taj problem demografije u dosadašnjem dijelu razgovora. Koliko je to uistinu problem za Hrvatsku? Mi imamo podatak onaj kako je u prošloj godini rođeno u Hrvatskoj najmanje djece u povijesti od kada postoje zapravo evidencije. Evo, i sami ste dali opet odgovor. Nažalost, ja dolazim iz otoka, gdje je u otoku prije 10 godina bilo preko 7.500 stanovnika. Danas u otoku vama, ja bilježim ono, ljudi koji žive, ne koji su na popisu stanovništva, spava manje od 2.500 ljudi. U otoku imate naselje, pod gradom Otom imate naselje Komletinci, koji je manje od 900 stanovnika. Da ne pričam sad o općini Njemci, ovim selima koje graniče i prema Bosni i Hercegovini, i to je općina Njemci, onim od Lipovskoj graniče sa Srbijom, i sva ta mala mjesta. Ali ovo ljudi najbolje razumiju. Gdje nema uređenog komunalnog poduzeća, da vam nema tko sahraniti ljude koji umru. Zamislite dokle smo se mi doveli. Znači, radi se o ukopu u nekakvim malim mjestima, nema tko iskopati ljudima grobno mjesto i sahraniti dostojanstveno te ljude. Znači, mi smo na koljenima, mi pričamo ovdje i gledamo sve, pogotovo politika HDZ-a, pa ovo je smiješno kad vi izađete, kad vi upalite dnevnik nacionalni. Ja mislim da mi živimo u Švicarskoj. Ljudi gledaju kroz ružičaste naočale, svako je naučio govoriti ono što mu je partija napisala, HDZ, da je ovo super, da je dobro, evo, ajmo se mi okrenuti oko sebe, i svi gledatelji koji gledaju ovu emisiju, nek se, pogotovo u našim selima, nek se okrenu iza sebe i da li je to stvarno tako. Mi to moramo promijeniti. Domovinski pokret je stranka koja ima svoj put. Kad neko kaže, pa vi ne možete, mi možemo. Mi vjerujemo da Domovinski pokret će u narednom vremenu biti jedini svjetionik hrvatskog naroda, a to ćemo dokazati i na parlamentarnim izborima koji su za par mjeseci pred nama.
Kako riješiti problem korupcije i kriminala tog silnog o kojemu se stalno evo govori? Koliko je to pitanje važno za budućnost Hrvatske? Pa, to je prvo jedno pitanje u Hrvatskoj. Ono što je HDZ napravio cijelo ovo vrijeme. Ja sam izašao iz HDZ-a zbog toga. Ja sam se odmaknuo od tih lopova, od tih koruptivnih likova, isključivo iz tog razloga. Ja sam, kažu, zašto si izašao van? Ja sam prvi želio mijenjati unutra HDZ. Sve što sam govorio, a prvi sam i javno govorio o ljudima koji ćemo, nadam se, prokomentirati u ovoj emisiji, da vi imate od vrha stranke, imate premijera koji je na čelu kriminalne hobotnice. Neću reći organizacije. A na kraju kraja mogu reći organizacije, jer je HDZ presuđena stranka. Znači, HDZ na čelu sa ovakvim ljudima i Andrejom Plenkovićem je stvorio koruptivnu mrežu. Znači, napravio jednu piramidu od ministara, od predsjednika županijskih organizacija, općinskih, gdje su to, naravno, kroz taj mehanizam. I uvijek je to bilo, ako glasate, ne date glas HDZ-u, dajete ga SDP-u. Jer sad ja kažem, ako sad date glas biračima HDZ-u, ako date glas HDZ-u, onda ga dajete glas za korupciju, za kriminal i dajete glas za zajedničku koaliciju Možemo. Kako to riješiti? Morate maknuti glavnog šefa mafije, a to se zove Andrej Plenković. Nakon micanja Andreja Plenkovića i svih tih struktura oko njega, morate očistiti pravosudni sustav. Vi imate u državnom odvjetništvu ogroman problem gdje se od nekoliko desetaka možda ljudi koji su saborski zastupnici, kaznene prijave, dokazni materijali stoje u ladicama po godinama, možda i desetke godina, gdje se krije ta korupcija, kako se ne bi štitio ugled HDZ-u, a to ga opet čuva Andrej Plenković, i očekujemo ovaj put od gospodina Turudića, jer je on dokazao da je na kraju krajeva i presudio bivšem premijeru Ivi Sanaderu, da počne raditi ozbiljno svoj posao, i što vjerujem da bi to moglo biti, zato je tu. Ali riba smrdi od glave i kada idete pratiti trag novca, a tu u svakoj kriminalnoj organizaciji, to policija zna jako dobro, prati trag novca, a trag novca dovodi do šefa bande. A sve ovo sad što se vrti ova priča, pogotovo i evropske tužiteljice, jel vi vidite da to dolazi do Andreja Plenkovića? Ne mislite da je on nervozan bez veze? Tako da jedino rješenje korupcije je maknuti Andreja Plenkovića i koruptivnu ekipu oko njega u HDZ-u. Koliko se to sve preslikava na lokalnu razinu? Evo, vi dolazite iz Vukovarsko-srijemske županije, imate čitav niz primjera i na tom vašem području, pa čak evo i ljudi koji se vrte u medijskom prostoru. Od aktualnog župana Dekanića, pa imamo onaj slučaj Šarić, Banožić, sad u posljednje vrijeme. Cijeli HDZ-ov kriminalni sustav je stao u obranu tih ljudi. Kriminalni sustav. Prvi sam govorio o Mariju Banožiću, o toj jednoj bahatosti, čovjek koji je nepristojan, umišljen, koji je jako, neću reći zlo moralnosti, što je na kraju krajeva i pokazao da alkoholiziran sjeda za volan. Znači, samo bahat čovjek može sjest pijan pod utjecajem alkohola i pod utjecajem, koliko još ja imam informacije, to sam govorio u drugim medijima, nekih drugih opijata, pa da vam se uključuje i ministar zdravstva, pa i ministar branitelja, da vam u zaštitu tih ljudi se koriste i određeni ljudi iz policije, iz zdravstvenog sustava. I naravno da to kapilarno ide skroz do najmanjih razina. Imate slučaj Dekanića gdje se od početka znalo da je, i na kraju krajeva čovjek je bio alkotestiran, imao je koncentraciju alkohola koliko je imao. Zovete načelnika policijske uprave u 1:15 da ga pitate kako je. Naravno, to nije normalno. Uvučete pet ljudi ili 4-5 ljudi, policijskih službenika, da se to prikrije. I ni dan danas taj epilog nije riješen. A ono, ja sam govorio na nacionalnim televizijama, dok ne prođe pola mandata Dekaniću, da se ta priča neće otvoriti. Nakon što je prošlo pola mandata, jer po zakonu o
državnim dužnosnicima, to jest regionalnim dužnosnicima, nema novih izbora. Treba proći 2 godine i 1 dan, onda dužnost može obnašati zamjenik. I to se i dogodilo. Onda je bilo Josip Dabro utječe na pravosudni sustav. Blago meni, ako sam ja toliko jak da to mogu raditi, a nema veze sa vlasti. Onda imate Banožića, gdje sam ja Andreju Plenkoviću u njegovom uredu govorio koga stavlja. I gdje su oni mene molili da ja ne remetim taj sklad, jer je on ministar, zajedno sa njegovom prijateljicom koja je slušala taj razgovor i često to pozivam, to nije bio razgovor u 4 oka, nego u 6 očiju, mislim na Tenu Mišetić, gdje je on inzistirao na Banožiću, pa se dogodilo s Banožićem to što je bilo, pa neki dan Šeks u 4, to je moja jedna onako malo šaljiva objava na Facebooku, gdje je u jednom zagrebačkom restoranu pomoćnik glavnog tajnika Josip Šarić sa svojim zaštitnikom, koji često ovdje neki ljudi koji su branili Josip govore imaju nadimak sova, čuva taj sustav, kartaju i onda me pitaju me neki dan ljudi iz određenih službi odakle sam ja to znao. Pa ja znam modus operandi. Ja sam radio u Otoku 15 godina i ono znam koliko je taj bahatluk tog gospodina Josipa Šarića predvidiv. Na kraju krajeva čovjek uzeo, sutradan vratio novac i otkrio sam sebe. A to vam je ono, idemo opljačkati banku, ušao sam u banku, oteo ljudima novac, izašao van, joj evo policije. E ljudi, joj idem ja vratiti novac, vidite nisam ja pljačkač. I to je to, do te razine to ide, ali evo, bit ćemo svjedoci vremena jako brzo, pa ćemo vidjeti gdje će završiti taj Josip Šarić, što će odraditi državno odvjetništvo, što će odraditi i određeni nadzor u Ministarstvu financija. Tako da ta jedna kapilarna korupcija, kriminal, lopovluk vam ide do zadnjeg sela u svakoj općini, u cijeloj Hrvatskoj. Da, spominjete gospodina Šarića, poznate se i one njegove reakcije na prosvjede seljaka jesenas, odnosno zimus, u onom slučaju afričke svinjske kuge, da zapravo nema razloga za prosvjede, da seljaci dobro žive i da imaju dobre traktore koji su se mogli vidjeti na prosvjedu. Što kažete na to i kako komentirate općenito evo, situaciju u domaćoj poljoprivredi i domaćem agraru? Pa, prije svega, sada ako vi... Sad, da li ću se vratiti, ali neće se vratiti na to gospodina. Taj gospodin je nebitan lik i on je u jako brzo vremenu u prošlom svršenom političkom statusu. Govorit ću o poljoprivredi u Slavoniji, a mogu reći i u Hrvatskoj. Sve ovo što se događa, afrička svinjska kuga. Pa ste imali alfa toksin, pa ste imali niz problema sa raznim bolestima. Raznim bolestima. Jer neko misli da je to slučajno. Andrej Plenković hoće reći, oni žive u teorijama zavjere. Bravo, Andrej. Da li nama treba naša hrana? Da li mi trebamo biti samodostatni? I u čemu jesmo, ajmo i tako razgovarati, samodostatni u poljoprivrednoj proizvodnji, u Slavoniji. Osim pšenice, kukuruza i mislim soje i u 2 voćarske kulture, ništa. Koliko u slavonskom selu, evo sad, da ne nabravimo bilo koje ima svinja, govorim sad u Vukovarsko-srijemskoj županiji, a isto tako dobro i u Osječko-baranjskoj, kako je napravljeno raspolaganje državnim poljoprivrednim zemljištem. Ali ovo je isto jako reći, jako važno reći, da naši seljaci, od birokracije koje Europa guši tog našeg seljaka, da on treba biti i menadžer, i ekonomista, i financijer, i očisti štalu, i sjest u traktor, porat njivu, znači to je prosto nemoguće. Planski se uništava hrvatsko selo, planski se uništava hrvatska proizvodnja, isključivo iz tog razloga da ne bi bili suvereni, a baš zato Domovinski pokret je u svom programu o poljoprivredi. Netko se mora suprotstaviti tome. Andrej Plenković nije zaštitio hrvatskog seljaka što će on isplatiti naknadu što su ljudima pobili svinje. Dobro, ok. To je jedna mjera koja je dobro došla trenutno. Da li će iduće godine, to jest da li će ove godine ljudi imati svinjokolje u Vukovarsko-srijemskoj županiji? Što će ti ljudi, da kažem, koje će oni svinje zaklati i koje će one kulenje proizvoditi? Da li je to slučajno? Nije. Da li je ovo porobljavanje Hrvatske i hrvatskog sela i seljaka? Jeste. Ja ovim putem šaljem poruku svim hrvatskim seljacima.
otvorite oči, nemojte neko sa par tisuća eura da vas na neki način obmanjuje i mogu reći istin laže. Hrvatsko selo, uvijek i u bivšim politikama i u bivšim državama, znate kog su se bojali? Vlast. Uvijek seljaka i poštenih intelektualaca. A to vam je danas i tako. Znači, narod treba dignuti glavu i reći što ga boli. Da, idemo pred kraj evo, emisije prokomentirati malo još i rejting popularnosti političkih stranaka. Domovinski pokret raste u posljednje vrijeme na 8,5%. Kako to komentirati i kakva je situacija na lokalnoj razini? Imate li nekakva eventualno svoja interna istraživanja? Ono što mi isto trebamo naglasiti našim gledateljima, Domovinski pokret je na 8,5%, ali uvijek imate ovu statističku manipulaciju da može biti 2,7 plusa i minusa. Netko ko to dobro radi, uvijek Domovinski pokret stavi ispod. Domovinski pokret je daleko iznad 10%. To treba reći, to će izborni rezultat pokazati. U Vukovarsko-srijemskoj županiji, pa i u, govorim sad u petoj izbornoj jedinici, a u nekim izbornim jedinicama Domovinski pokret će biti apsolutni pobjednik u izbornoj jedinici, pobjedit ćemo HDZ. Znači, to treba isto tako govoriti da po našim internim anketama i po stanju na terenu i po angažmanu naše članstva i simpatizera, situacija je jako, jako dobra, a imat ćemo priliku da vidimo to i 23. ožujka na skupu. Tako da rejting Domovinskog pokreta je puno veći nego što se to u mainstream medijima predstavlja. Tako da Domovinski pokret je jako dobro i na kraju krajeva radili smo ozbiljno 3,5 godine na terenu. Razvili smo puno organizacija, sve županijske organizacije su ustrojene od gradskih, općinskih ogranaka. 10.000 članova, to je druga stranka po članstvu. I ono što može netko napraviti u Hrvatskoj, osim vladajućih koji plaćaju svoje ljude i koji tjeraju na skupove i koji kontroliraju da na skupovima ne dođe do izreda, jer puno je nezadovoljnog članstva HDZ-a, politikom Andreja Plenkovića, to može jedino Domovinski pokret. Da, vi za sada vlast imate u gradu Vukovaru, u drugim gradovima, konkretno evo kada je Vukovarsko-srijemska županija i HDZ na vlasti. U čemu se vidi li se razlika i po čemu se ona vidi? Pa naravno da se vidi evo, i samim ovim svim turističkim eventima koji se događaju, da sad sam htio reći predsjednik Penava, ali u ovom slučaju gradonačelnik grada Vukovara Ivan Penava dobija prestižne i prvorazredne nagrade. Kad uzmete Vukovar je stvarno jedan svjetionik i dobra vizura kako treba voditi jedan grad. Pogledavši okolo, sad gledam otok, pa pogledate Vinkovce, pogledate Ilok, pogledate Županju, pa pogledate na kraju krajeva i Osijek. Osijek koristi sve stare projekte, ja ne vidim da imate u Osijeku nekih novih projekata. Ivan Penava šalje poruku kako vodi grad Vukovar, da će tako voditi i Republiku Hrvatsku i to ljudi prepoznaju. I naravno da kad neko govori, a treba mi to spomenuti, o toj nekakvoj vertikali koja se često spominjala u lokalnim izborima, ali u parlamentarnima, morate imati načelnika općine da je HDZ, narode HDZ obavezno. Pa grad, pa županija HDZ, onda je bog svih bogova naš Andrej. Onda će biti super. Ivan Penava je tu mit razbio. Ivan Penava, koliko god govorili oni fond za obnovu grada Vukovara, Ivan će to, nadam se, imati priliku pa reći, svojom savjesnom, odgovornom, poštenom, nekoruptivnom politikom vođenja grada je doveo da je Vukovar najbolji grad u Hrvatskoj. Govorim po što mjerljivim rezultatima s obzirom na broj stanovnika. Evo idemo i zaključno u nekoliko rečenica samo. Dakle, po čemu je Domovinski pokret drugačiji od drugih i što bi on bolje evo, mogao donijeti kako građanima Vukovarsko-srijemske županije, tako evo i cijele Hrvatske? Često čujemo u pitanju novinara, svi ste vi isti, ali ljudi. Da bi svi bili isti, biblijski gledano, ne bi bilo svijeta. Nestali bi, nema razlika. Mislim da sam to dao, naravno da mi nismo i nikad nećemo biti isti kao sadašnji, mogu reći to i lopovi, bahati vlastodršci. Domovinski pokret i ljudi koji vode Domovinski pokret imaju
jasan svoj izgled, svoj plašt, ne možemo biti isti, jer teško je biti približno isti ovakvoj klijenteli što upropaštava Hrvatsku 30 godina. Govorim tu i o HDZ-u, govorim i o SDP-u. Naša djela, naših pojedinaca, ljudi, vodstva, članova predsjedništva Domovinskog pokreta, njihovi životi govore kakvi su to ljudi, a naravno vi kad uredite dobro svoju kuću, svoju obitelj, svoje dvorište, onda možete pričati kako treba izgledati javna površina, kako treba izgledati neka jedinica lokalne samouprave, pa na kraju krajeva grad, županija, pa i država. Da, evo, s tim ćemo i završiti u svakom slučaju. Hvala vam puno na ovom. Hvala vam na pozivu. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Evo, dakle, pratili ste još jedan TV komentar. Lijep pozdrav i doviđenja do novoga susreta.